Večeras se ovdje na Šubićevcu okupio velik broj vjernika na proslavi svetkovine Svetog Josipa i na prvi utorak Svetom Anti. Evo najprije spomenimo se Svetog Josipa. Kako je protekla Velika devetnica Svetom Josipu i kako je proteklo hodočašće u Karlovac? Vidim da u ovoj župnoj zajednici istinski živi pobožnost Svetom Josipu. Pa evo, kao što smo i do sad to nekako najavljivali, već nekoliko godina u našoj župi obavlja se pobožnost Svetom Josipu i jako se lijepo primila već od kad je Papa proglasio godinu Svetog Josipa. Tako da je 9 srijeda koji obavljamo već nekoliko godina, stvarno štovatelji iskazuju veliku pobožnost i ljubav prema Svetom Josipu. Naravno, naša ta devetnica zaključena je bila sa velikim hodočašćem u Karlovac, evo u nacionalnom svetištu Svetog Josipa u subotu i posjetu naravno u rodnoj župi Blaženog Alojzija Stepinca, gdje je i tu jedan veći broj hodočasnika se rado odazvao i velike milosti, evo i na zagoru Svetog Josipa je i svjedočio koliko im Josip stvarno evo u životu znači njegov primjer, evo i molitva prema njemu. Ovo je župa posvećena Svetom Anti i ovdje je veoma živa u zadnjih par godina pobožnost Svetom Anti Padovanskom. Započeli su utorci. Kako će utorci ove godine izgledati na Šubićevcu? Pa evo danas na svetkovini Svetog Josipa započinje 13 utoraka Svetom Anti, jedna daljna priprema za našu svetkovinu ovdje Franjevačkog samostana i župe Svetog Ante. Kroz tih 13 utoraka, znači svakog utorka će biti cjelodnevno klanjanje, zatim iza toga u 17 sati uvijek slijedi pobožnost Svetom Anti, krunica, litanije, večernja molitva u čast Svetog Ante, sveta misa s posebnim propovjednicima koji će nas pratiti, možemo reći, diljem naše i biskupije, ali i van biskupije koji će nam doći i uvoditi nas u život i primjer Svetog Ante i pripremati nas za svetkovinu. Sveti Ante je jedan od najštovanijih svetaca u katoličkoj crkvi. Ovdje je živa pobožnost. Evo, kako se ljudi nadahnjuju na primjeru Svetog Ante ovdje u župi Šubićevac? Pa evo, mi smo prošle godine, naša župa dobila na čuvanje relikviju Svetog Ante, znači dio kosti iz Padove, tako da smo s tim nekako zaokružili da stvarno vjernici mogu nadahnjivati se pobožnosti Svetom Anti, ali evo prvenstveno gledajući primjer, kao što i večeras kako nas je lijepo propovjednik fra Ivan Marija Đuzel potaknuo da u svecima gledamo njihove živote, kako su oni živjeli, da to primjenjujemo na svoj vlastiti život, a oni su opet slijedili Isusa Krista, on nam je jedini cilj, jedini uzor da njega slijedimo i kroz svoj život primjenjujemo i da rastemo u toj svetosti. Ako su oni došli u nebo, zašto ne i mi? Zbog čega je Sveti Ante jedan od najomiljenijih svetaca? Šta je tako privlačeno u Svetom Anti Padovanskom? Pa moguće zato što su ljudi, evo, silna po zagoru Svetog Ante koji im je uslišavao silne molitve i onda osjetili su tu potrebu za Svetim Antom da mu se rado utječu, ne samo kršćani, nego kažemo i nekršćani, znamo i druge vjeroispovijesti znaju štovati Svetog Ante. Pa evo, to je, možemo reći, jedna milost, jedno čudo, ponekad se ne može možda ni objasniti, jednostavno to je nešto, uvijek kažemo, naravno, Bog je uvijek za sve ljude. Upravo nam je primjer možda i Svetog Ante. Evo taj primjer da je Bog daje milost svakom čovjeku kada zatraži od Boga tu milost i tu ljubav. Evo, to je možda veličina i primjer i Svetog Ante, zato ga i štuju, što kažemo, toliki svijet diljem zemaljske kugle. Fra Mario, hvala na ovom razgovoru i za kraj možete li pozvati sve vjernike vaše župe pa i šire da vam se priključe na 13 utoraka Svetom Anti ovdje na Šubićevcu? Evo, hvala lijepo što ste došli u našu župu, napravili ovaj prilog i ovim putem pozivam sve štovatelje Svetog Ante, diljem ovdje Šibenika i okolice da se uključe u ovih 13 utoraka.